je na početku krenuo bolje, evo i prve prilike za ubacivanje u sredinu, međutim Igor Jančevski nije uspio dobaciti do Karića. Evo i odgovora Debrecena, napred bi tamo trebao krenuti netko od Mađara, Eger je to čini se, no ne uspjeva. Karića. Evo prilike za neku bolju akciju, sada nije već Jolić, prošao je Karić i uprazno. Sada može biti opasno u kontri Debrecena, okretni Tamas Šandor, on može biti vrlo opasan, pa sada Bajzat, evo udarca Bajzata, može biti opasno i prva velika prilika za Mađare, ne treba ih podcijeniti. Tu je sada prišao i Melnjak koji je ljevak, ipak pretrčao je Šafarić, ali loše Šafarić. Pa ludo, evo opet Bajza, to može biti opasno za vas u trojice igrača crvenim dresovima u sredini, izuzetno opasna prilika za Debrecen, Vasilje tamo i nema prekršaja. Druga velika prilika za Mađare, ali nema pogotka, Varteks je sada dobro pošao, Varaždinci imaju više loptu u nogama, ali Mađari u prvih 9 minuta dvije iznimno velike šanse. Šafarić koji je dao sjajan gol u subotu otprilike iz iste udaljenosti, pokušava, dobar je udarac, ali dobar je na vratima i Sandro Tomić u 14. minuti, dakle bilježimo novi pokušaj Nikole Šafarića. Šafarić, Mujanović je na ovoj strani, Mujanović u sredinu, tu se sudara igrači Varteksa, još je opasno, evo prilike za udarac i u bloku, netko od Mađara, čini se da je to bio Vince, sprečio je udarac Šafarića. Mujanović. Dobro lopta Mujanovića. Jančevski dugo vuče to, evo prilike i kasni tamo za trenutak Veldin Karić, taman dovoljno da lopta ode u gol out. Evo jedna prilika za drugom, niži se sada u kaznenom prostoru Debrecena. Ubacio se Eger. Ovo može biti opasno, opet je zakasnio Polivanac i ipak uspio na kraju izbaciti u korner. Brz je taj Eger. Sada ćemo vidjeti kako prekide izvode Mađari, kažu da su izuzetno opasni. Tamo odlazi Balaš Nikolov. Korner za Nikolova, tamo na 11 metra, lopta prolazi, evo prilike za udarac, joj, kako blizu i opet Vasilj i njegove kolege iz obrane to uspjevaju raščistiti, još je opasno, Šandor je tamo, Šandor i gol, 1-0, Mađari su okrunili svoju dobru igru tim pogotkom u 24. minuti, nakon nekoliko dobrih prilika, eto, Tama Šandor je doveo u vodstvo Debrecen. Teški trenuci za Varteks, gol u gostima, znamo, u evropskim natjecanjima vrijedi itekako puno, slave sada i ovih 500-tinjak Debrecenovih navijača koji su došli na ovu utakmicu koji se nalaze na istočnoj tribini. Jančevski. Šafarić u prazna, evo sada prilike za Jolića, Jolić, hoće li to biti 1-1, Jolić, kakav promašaj, ovako nešto u evropskim utakmicama ne može se i ne smije promašivati. Sudac David Malcolm odmaknuje živi zid Mađara. Otišao je Šafarić. Ili ipak ne, Šafarić se zatrčava, Šafarić jak pokuša i brani Tomić i uspije vrlo sigurni Tomić otkloniti još jednu opasnost. Za sada bivši vratar Zagreba i još nekih hrvatskih klubova djeluje zaista sigurno na golu Debrecena. Kastel. I nije ni krenuo ni jedan Varaždinac, no mogu sada zahvaliti Gaboru Vince što je izbacio loptu u korner, iako oko njega nikog nije bilo od napadača Varteksa. Evo prilike možda i za posljednju opasnu akciju u prvom poluvremenu, 45. je posljednja minuta. Četvrti korner za Varteks. Evo prilike i gol! Ipak u toj gužvi Varteks uspjeva izjednačiti, ko je to bio, sada vidjet ćemo tamo.
Čini mi se Zoran Kastel u toj gužvi da je strilac izjednačujućeg pogotka i Bartek će ipak na poluvreme oteći s koliko toliko podnošljivih 1-1. I očekivana promjena u poluvremenu, Dražen Besek u igri uvodi Milana Pavličića umjesto Gorana Granića. Tu će doći do nekih taktičkih preinaka, u svakom slučaju znatno ofenzivnija postava nego u prvom dijelu. Pavličić, Karić, opet ona poznata Karićeva peta, međutim iz svega ovoga slobodan udarac Jančevski, već je izvedeno Jolić i Pavličić, Šafarić na kraju svega, Šafarić. Evo prve prilike na početku drugog poluvremena i opet nekako najopasniji Nikola Šafarić. Evo sada nove mađarske akcije, to je novi igrač Zoltan Kis, ovo može biti opasno i prilika za 2-1, tu bi bila riješena. Vratnica, vratnica, kako je ovo bilo opasno, teško bi Vartex nadoknadio taj zaostatak, no srećom nije se najbolje snašao. Ko je to tamo bio, čini mi se Peter Bajzat. Šandor. Šandor, ovo je dobra lopta, ovo je dobra lopta, opet mat pozicija, prilika za 2-1, Vasin mora spašavati, još je opasno i sada je to 2-1 za momčad Debrecena, 2-1. To je strijelac, igrač koji je ušao u drugom poluvremenu s brojem 30, Zoltan Kis. Na Šandorov je lopta, tu je uspio skočiti dobro ispred polovanca, onda jedan prilično grub start Kristića za žuti karton, vjerojatno u 68. minuti. Kastel, Karić, već dugo nismo vidjeli neke zapaženje akcije, evo prilike sada za 2-2 i to je bježi lopta Ševskom. Vratar Debrecena Sandro Tomić gotovo da se nije ni oznojio u drugom poluvremenu, izuzimajući onaj pokušaj na samom početku Šafarića. Još nešto više od 6 minuta do kraja, Pavličić. Dobro je uočio Šafarića. Šafarić, evo prilike sada za Vartex, hoće biti barem 2-2, kako ovo iz kosa, pokušao je Jurčević, ali nije to bilo dobro, ostaje 2-1. Dombi, Dombi polovanec. Dombi sada uzima loptu bez prekršaja, polovanec traži faul, ne uvažava to sjevernoirski sudac i Kristić bi mogao dobiti drugi žuti, dakle i isključujući crveni karton. Vartex u samoj završnici s igračem manje. Eto, još i to pri samom kraju, gore zaista ne može završiti. Šantar centra što može biti opasno i sada je Vasin spasio, sada je Vasin spasio da ne bude još gore, da Kiš ne postigne i svoj drugi pogodak, ostaje 2-1. Nikolov. Dombi, bez obzira na vodstvo 2-1, Mađari kao da ne posustaju, vide da je Vartex vrlo ranjiv, vrlo slab, žele postići taj treći pogodak, još je tu velika gužva i onda opet dolazi do i 3-1, kako lijepi gol, 3-1, broj 7, Tibor Dombi, završetak ove večeri, zaista tužne po svemu za Vartex, a vesele i sretne za Debrecena.